Huligani sa obeležima Partizana na stadion Zvezde došli su oko 2:30, naoružani motkama, lancima, kamenjem pa i sekirama, skandirajući "Ubij Cigana". Pripadnici policije, kojih u tom trenutku nije bilo mnogo oko stadiona Uljutice Bogdana, brzo su se okupili i munjevitom reakcijom rasterali huligane. Upad huligana na stadion prethodno je zaustavilo klupsko obezbeđenje Zvezde, kojem su se pridružili predsjednik kluba Vladan Lukić i generalni sekretar Andrija Kleut. Navijači Partizana su međutim uspjeli da polupaju stakle i prozore u prostorijama službe marketinga Crvene zvezde, a usput su napali nekoliko devojaka koje rade u toj službi. Izašli su ispred kako bi sprečili i zaštitili imovinu i ljude koji se tu nalaze. Došlo je do konflikta, bilo je kamenica, udaranja palicama, gađanja. Predsjednik je čak dobio 2-3 kamena u leđa. I samo zahvaljujući munjevitom intervencijom policije, ja to moram da podvučim još ovaj put i da se zahvalim ovom prilikom, samo zahvaljujući njihovoj brzoj intervenciji nije došlo do većih problema. Kako saznajemo u policiji, povodom kamenovanja severnog dela stadiona Crvene zvezde i demoliranja službenih prostorija tog fudbalskog kluba, policija je privela 30 navijača, od kojih je 12 maloletnih i 18 punoletnih osoba. U toku je utvrđivanje uloge privedenih u današnjem napadu. Fudbalski klub Crvena zvezda objavila je saopštenje na klupskom sajtu u kome odgovornost za napad pripisuje zajednici prvoligaša, jer je dozvolila da se promeni domaćinstvo utakmice Partizan Sloboda. Crvena zvezda je javno upozoravala da ova odluka prvenstvo čini neregularnim. U svim kontaktima sa zajednicom prvoligaša i predstavnicima Policijske uprave za grad Beograd ukazivali smo da je odigravanje 2 utakmice u istom danu rizično po bezbednost. Na sastancima koji su se tim povodom održavali, Policijska uprava za grad Beograd je takođe bila protiv da se utakmica između Partizana i Sevojna igra u Beogradu. Nažalost, odgovorni koji su doneli odluku o zameni domaćinstva nisu imali sluha za primedbe. Zahtevaćemo da zbog toga odgovaraju. Fudbalski klub Crvena zvezda takođe očekuje od svog večitog rivala Partizana da se ogradi od huligana.